Poštovane gospođe i poštovana gospodo, hvala vam što ste došli. Evo, s ponosom mogu reći da nepunih godinu dana nakon osnivanja stranke, stranku smo osnovali, podsjetit ću još jedan put, 29. veljače 2020. godine. Rješenje o djelovanju smo dobili 1. travnja prošle godine i tako je svjetlo dana ugledala stranka Domovinski pokret Miroslava Škore. Vidjeli ste sami da smo u teškim epidemiološkim uvjetima, u uvjetima u kojima su se održali i po meni isforsirani izbori za Hrvatski sabor, ostvarili 3. po redu rezultat, postali smo parlamentarna stranka i evo, dakle, ponavljam još jednom, ni godinu dana nakon dopuštenja za rad napravili smo opći sabor. Možda jedna od najzanimljivijih vijesti vama u medijima će biti ta da Domovinski pokret Miroslava Škore je sada samo Domovinski pokret, kao što smo i obećali. Taj dio, taj sufiks mnogi imena i prezimena smo izbacili iz stranke jer smatramo da smo se u ovom vremenu dovoljno identificirali, predstavili javnosti, da javnost jako dobro zna tko smo, ne samo mi, nego i ovi ljudi koji su ovdje naši saborski zastupnici i koje vrijednosti zastupamo. Na današnjem prvom općem saboru ustrojili smo organizacijski stranku koju pripremamo za lokalne izbore. Nismo mogli prije ustrojiti stranku jer naš statut traži da članovi Domovinskog odbora budu i predsjednici podružnica. Sada kada imamo svih 21 podružnicu, dakle u svih 20 županija i u gradu Zagrebu, ti ljudi, predsjednici su automatizmom, sukladno statutu, članovi Domovinskog odbora i evo, osim tih 21 podružnice, mogu se pohvaliti da smo u proteklih nekoliko mjeseci upornim radom i zalaganjem prije svega našeg glavnog tajnika, novo izabranog glavnog tajnika, dakle, ustrojili preko 200 temeljnih ogranaka i organizacijskih ustrojbenih jedinica u cijeloj Hrvatskoj. Na današnjem saboru jednoglasno je izabran dosadašnji politički tajnik, gospodin Mario Radić, i za zamjenika predsjednika stranke. Također je imenovan glavni tajnik, gospodin Dario Žepina, i izglasano je 18 ljudi koji su sada članovi predsjedništva Domovinskog pokreta. Sve to imate u svojim materijalima, da ja sada ne govorim po imence. Ukoliko imate bilo kakovih pitanja, ja ću rado na njih odgovoriti, kao što će to učiniti i moje kolege, članice i članovi predsjedništva. Molio bih vas i cijenio bih, ako bi se danas držali ove teme, ona je nama izuzetno važna, mi smo mlada stranka i želimo se ovom prigodom prije svega koncentrirati na ono što je bitno, a bitno je da je Domovinski pokret, dakle, spreman za lokalne izbore 2021. godine u svibnju i želim vam još jedan put zahvaliti na korektnom odnosu koji smo mi kao Domovinski pokret i vi kao mediji izgradili u proteklih godinu dana.